se šta se radi. Ti ga razumio. Danas je teško čak i nagađati što se rojilo u glavama i dušama 250-orice mladića koji su ovih dana prije 4 godine već uveliko i ozbiljno vježbali kao pripadnici posebnih snaga Ministarstva unutarnjih poslova u Rakitju kraj glavnog grada Republike Hrvatske. Znali su prijeteći oblaci. Oni su bili neke vrste prethodnica prve generacije nove hrvatske policije, što se ustrojavala po novim načelima demokratske Hrvatske poslije prvih slobodnih višestranačkih izbora. Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, počasna jedinica i prva klasa polaznika Ministarstva unutrašnjih poslova postrojeni vašu čast. Raportira Marko Lukić. Na vama je da zajedno sa novom hrvatskom demokratskom vlašću, hrvatskim vrhovništvom, vratite ugled i toj službi. Vi trebate biti čuvari mirnog sna naših građana, čuvari blaga naših ljudi, ali čuvari i ustavnog i pravnog poretka Republike Hrvatske. Čisteći i snažeći svoje redove, nova hrvatska policija u ljeto 1990. počinje školovanje 2 bataljuna budućih redarstvenika u obrazovnom središtu MUP-a u Šimunskoj. Nije bilo sumnje, naglo dolazeća teška i nesigurna vremena zahtijevala su opsežnu i valjanu obuku. Valjalo je svladati rukovanje raznim vrstama oružja, vojnih sredstava, vozila, opreme, pripraviti se teorijski i praktično za stručnu policijsku borbu protiv kriminala i terorizma. Ono što se naučilo, već je 19. kolovoza trebalo pokazati. Srbijanski ekstremisti dizali su pobunu Srba u Kninu. Ovo što se danas događa sa srpskim narodom u Hrvatskoj, u stvari je pobuna srpskog naroda. Ovo je Srbija! Uzbuđenje, opremanje, let policijskim helikopterima, pristajanje u Benkovcu i policijske letjelice nastavljaju prema Kninu same. Ishod pamtimo. Migovi Jugoarmije presreću ih i prisiljavaju na okret u protokurs, dok general Blagoje Adžić otvoreno prijeti u stilu padne li i jedna srpska glava, redarstvenici se vraćaju u Zagreb. To je bio početak. 21. kolovoza mladi redarstvenici odlaze u policijske stanice, pretežno na području Siska i Gospića, ali i širom cijele Hrvatske. Redaju se akcije, gradovi, poznati mitinzi, demonstracije, uhićenja. Zato zahtijevamo da se Martin Špegelj i ministar unutrašnjih poslova Bojkovac privedu i da se protiv njih pokrene krivični postupak. Jedno od tih tvrdih policijskih krštenja hrvatskih redarstvenika bilo je uspješno uredovanje u Zavrelom dvoru na Uni i hvatanje kriminalca međunarodnog kalibra, egzekutora Jugoslavenske tajne službe Željka Ražnjatovića Arkana. Nažalost, omča zakona nije se ni tada, a ni kasnije, kad je u ruke hrvatske policije pao i Goran Hadžić, dovoljno suzila, pa su obojica budućih ratnih zločinaca velikosrbijanske agresije na Hrvatsku tada izmigoljila, ubrzo pokazavši svoje pravo lice. Inspektor Martić da je rekao da je ovo narodna milicija i da ne sluša hrvatsku vladu, nego samo ovaj narod. Dok u Hrvatskoj već otvoreno vri srpsko odmetništvo uz balvan revoluciju, pucanje, zasjede, prijetnje i podjelu uloga po odrednicama i uputama Beograda, u listopadu 1990. osniva se u Rakitju postrojba za posebne namjene Ministarstva unutarnjih poslova. U međuvremenu,
Pripadnici protuterorističke postrojbe iz Lučkog sukobljavaju se s pobunjenim srpskim odmetnicima u Petrinji, gdje su Srbi napali policijsku stanicu i razgrabili oružje. Bili su to dramatični predznaci kasnijih događaja, čiju tragiku i strahotu nitko tada još nije mogao naslutiti. U svim tim policijskim operacijama, što smo ih se tek u najgrubljim crtama dotakli, sudjeluju redarstvenici koji se okupljaju u spomenutoj novoj specijalnoj postrojbi MUP-a u Rakitiju. Kako se to obično kaže, ta prva ozbiljna profesionalna iskustva, osobna i nove hrvatske policije uopće, u sudaru s pobunom i terorizmom, bila su surova škola, kvalifikacijski ispiti, žive jezgre budućih tigrova, kasnije garde i današnje proslavljene prve gardijske brigade Hrvatske vojske. Ona je zapravo začeta u Rakitiju. Bataljun Rakitije temelj je na kojem je izrasla brigada koju danas poznaju sva bojišta napadnute Hrvatske. Dio sastava bataljuna otišao je u svoja mjesta da pojača obranu, pa se postrojba popunjavala odabranim dobrovoljcima. Njih su čekala mnoga iskušenja, odricanja i napori u obuci koju su zahuktala dramatična zbivanja, učinila maštovitom, raznovrsnom, no iznimno teškom kombinacijom policijske i vojne priprave za vremena što su dolazila puna nespokoja i prijetnje. Bataljun vodi prebjegli kapetan JNA Darko Rukavina. Početkom studenoga stiže mu za zamjenika asistent s Fakulteta za tjelesnu kulturu Josip Lucić, a zapovjednici 4 četa bili su policijski inspektori Marijan Mareković, Jozo Milićević, Damir Šimunić i Zdravko Andavak. Preskočit ćemo pojedinosti svih mogućih snalaženja, nabave opreme, privikavanja vojnim vještinama, protuoklopnom, protuzračnom oružju, jakih tjelesnih priprema, skrivanja pred očima i ušima jugvojske i svuda prisutne kose. Bilo bi uistinu previše prozaično reći, gotovo otrcano, iako je blizu istini, da se počelo ni iz čega, da se moralo učiti vježbati žurno, a temeljito. Da je puno veselja znalo recimo donijeti nekoliko prikladnih odora, komada oružja, nove oznake, športska oprema, neko novije vozilo. Da se o svemu šutjelo, svjesno, znajući da su pred njima iznimne zadaće. Kronike i dokumenti za povijest stvaranja Hrvatske vojske zabilježit će svaku pojedinost, a mi vas sada podsjećamo na 2 policijsko-borbene provjere naučenog u bataljunu Rakitije. 29. studenog 1990. srpski ekstremisti nasilno skidaju hrvatsku zastavu s općine i policijske stanice u Pakracu. Iz Rakitija stižu specijalci, nazovimo ih tako, te brzo i dobro obavljaju svoj posao. Prva akcija ove postrojbe na Plitvičkim jezerima bila je priprema za uspostavljanje policijske postaje u prosincu 1990. Vraćajući se sada u te dane, ljudi iz Rakitija složno ističu uza sve ostalo 2 presudna unutarnja poticaja, snažno izražen nacionalni osjećaj i odlučnost da štite tek proglašenu hrvatsku demokraciju. Osjetnu volju za rad, bez obzira na trud i cijenu, poticalo im je i susjedstvo, protuteroristička postrojba 3 km dalje u Lučkom. Ona je bila primjer i poticaj za pravu utrku na putu do istinske elitne postrojbe. Momci iz Lučkog su, zapravo, negdje u studenom drži se kumovali i krštenju svojih kolega iz Rakitija u tigrove, aludirajući na njihovu neumornu obuku, pripremu i šuljanje u gušticima i šumarcima oko baze. Nekako u to vrijeme, drže tigrovi danas, jača kod njih osjećaj, uvjerenost da prerastaju u posebnu vojnu postrojbu unutar policije. Idemo desna strana. 8. prosinca u Rakitije stiže najava da će Jugovojska izići iz svojih kasarni i silom zaposjesti Zagreb. Grozničavo se razrađuje plan obrane glavnog grada i postrojba od oko 300 ljudi dobiva podrobne upute, zone odgovornosti, znajući da se mora suprotstaviti Jugoslavenskoj armiji. Očekivano se nije dogodilo, a postrojba gotovo prekida sav privatan život, preseljava se i veže za Rakitije, pripravna za mogućnost da je napadnu.
I u Zagrebu i u cijeloj tadašnjoj Jugoslaviji tisak nagađa i piše o paravojnoj, ustaškoj formaciji. Istodobno, ona ima svoje stalne obveze, osiguravanje i čuvanje osoba, zgrada posebnog značenja, svih institucija države, a onda i skladišta opreme, oružja i drugog. I užurbano se priprema za polaganje policijskog ispita da se zadovolji službena forma u skladu s još vrijedećim zakonima Jugoslavije i dobiju policijske iskaznice. S građanima i mjesnim zajednicama Zagreba dogovaraju se sve varijante suprotstavljanja Jugovojsci, te veze jačaju, a ljudstvo, jačine vojne, danonoćno je pripravno za sat vremena od primanja obavijesti krenuti u akciju. U cijelosti uzevši, Tigrovi su trebali braniti zapad Zagreba, spriječiti prodor Jugovojske na mostovima, zaustaviti tenkove Jugoslavenske armije iz Jastrebarskog uz one osnovne zadaće koje su obavljali u 3 ili 4 smjene. Početkom godine 1991. napetost i nespokojstvo dobivaju potvrdu 10. siječnja. Predsjedništvo Jugoslavije naređuje da se rasformiraju nelegalni oružani sastavi. Sablast i strepnja vojnog udara jure cijelom zemljom. Savezni sekretarijat za narodnu odbranu, kako se još uvijek cinično zove, 24. siječnja krajnje oštro naređuje raspuštanje opet nelegalnih oružanih sastava, upozoravajući kako slijedi podizanje bojeve gotovosti, što Jugovojska zapravo već čini. Tajne službe Federacije i Jugoslavenske armije imaju pipke svuda. 25. siječnja objavljuju perfidno montirani lažni film o ministru generalu Martinu Špegelju. Više se nije smjelo oklijevati niti trenutka. Bataljun, bojna iz Rakitja, napušta bazu i prelazi u pravu ilegalu. Satnije i vodovi stapaju se s civilnim pučanstvom Zagreba, raspoređujući se po gradu prema pomno razrađenim planovima i predviđanjima udara Jugovojske. Mostovi i avenije činili su im se, kažu danas, grozno širokim. O moći oklopa Jugoarmije srećom nisu previše ni znali, a danomice su im prilazile i pomagale ih grupe studenata i kojekako naoružanih građana spremnih za borbu. Osjećajući se sve snažnijima, Tigrovi u svom poletu nakanjuju ne samo braniti Zagreb, već napasti helikoptersko vojno pristanište u Lučkom i jugoarmijsku kasarnu u Jastrebarskom. Pripadnici bivše, takozvane JNA, nikad nisu ni slutili da se budno prati svaki njihov pokret. Gradom je razapeta djelotvorna mreža građana, svugdje prisutnih taksista, Tigrova i drugih. Oni upravo hoće ono što neki od vas ovaj trenutak rade. Uz štićenje hrvatskog vrhovništva i životnih uporišta države, uz ostalo i hrvatske televizije, sjećamo se, Tigrovi su valjda jedina policija u svijetu koja s početka 1991. dobiva pljesak, hranu i piće od građana, ne dopuštajući da demonstracije popuste izazivanju Jugovojske i pređu u napad mase na Vojni sud u Gajevoj ulici u Zagrebu, gdje se održava montirana predstava s uhićenicima Hrvatima iz Virovitice. U veljači 1991. zapovjednikom Tigrova postaje Josip Lucić. Prvi oružani vatreni obračun sa srpskim ekstremistima bataljun iz Rakitija doživljava u Pakracu 2. ožujka 1991. To više nije narušavanje javnog reda i mira. To nisu vježbovne provjere, to je rat. 3 tjedna kasnije, 70 specijalaca iz Rakitija, Lučkog i Tuškanca dolazi na Plitvice zbog uspostave policijske stanice. U četničkom obruču, pod pritiskom ucjena trojicom zarobljenih momaka s Tuškanca, specijalci se 29.3. povlače. Srpski teroristi zauzimaju Plitvice. Tada, poslije ponoći 1. travnja, iz Zagreba kreću Tigrovi. Magla, studen, mokri snijeg, zlokobna noć.
upad u zasjedu srpskih terorista, borba, policijsko čišćenje šume i hvatanje odmetnika sve do hotela Plitvice. Malo iza 8 sati ujutro, dok jezera još zgranuto osluškuju jeku pucnjave, snajperskim metkom u leđa pogođen je hrvatski redarstvenik Josip Jović. Bila je to prva žrtva Hrvatske u borbi protiv nadolazeće velikosrpske agresije i povampirenog, točnije rečeno, nikad zatrtog četništva. Postrojba ostaje na Plitvicama 2 dana, zatim stiže smjena redovne policijske posade novo uspostavljene postaje. Tigrovi se vraćaju s 1 poginulim, 15 ranjenih i profesionalno obavljenom zadaćom. Razbijenom i gotovo u cijelosti pohvatanom terorističkom formacijom, bez strijeljanja, bez odmazde i bez osvete prvog palog. Jugoslavenska se vojska planski, točno razmješta po Hrvatskoj, potpuno blokira Plitvice i odsjeca hrvatsku policijsku postaju. 3000 srpskih odmetnika urla na spontanom događanju naroda pod zaštitom jugotenkova, a četnički vojvoda Vojislav Šešelj prijeti kako će poklati hrvatske redarstvenike. 1. svibnja Josip Lucić po 3. put vodi 150 tigrova koji se sukobljavaju s oklopnom armijskom jedinicom, ulaze u Korana kamp, probijaju blokadu opkoljenih policajaca. Ja sam ispunio postavljeni zadatak i što odluči Ministarstvo unutrašnjih poslova bit će izvršeno. U međuvremenu, Hrvatska je dobila zakonsku osnovu za osnivanje Zbora Narodne garde kao profesionalne, uniformirane i oružane formacije na načelima i pravilima vojnog ustroja s obrambeno-redarstvenim dužnostima. Osnovna zadaća Zbora Narodne garde jest zaštita ustavnog poretka i teritorijalnog integriteta Republike Hrvatske, što je predmet međusobnog usklađivanja djelatnosti između ministarstava unutarnjih poslova i obrane. Do sredine svibnja stvaraju se od specijalaca iz Rakitija, Kumrovca, Dubrave, Tomislavovog doma i Tuškanca bojne koje se stapaju 15. 5. u 1. brigadu Zbora Narodne garde. Zapovjeda joj Josip Lucić sa zamjenikom Marijanom Rekovićem i pomoćnikom Zdravkom Andabakom. I onda dolazi dan koji je izazvao buru u Jugoslaviji, a živo zanimanje u inozemstvu. Svečana smotra Zbora Narodne garde u Zagrebu. Uz prvu, pred uzbuđenom i ponosnom hrvatskom javnošću, pojavile su se 2., 3. i 4. brigada Zbora Narodne garde. Predsjedniku Republike, dr. Franji Tuđmanu, prijavak je podnio inspektor Neven Martić. Predajući ratne zastave na ovim postrojbama, predsjednik je, nagovještavajući budućnost, uz ostalo rekao mladićima i djevojkama u odorama garde i ovo. Vi ste izašli iz krila hrvatskog naroda, izdanak hrvatske demokracije. Vaša je zadaća da uspostavite ustavnopravni poredak u našoj Republici, da štitite mir sviju građana. Vi ste pod vojnom komandom, u vojnom ustroju, vi ste začetak i buduće hrvatske vojske. Izrastajući tako od onog prvog skromnog naoružanja i opreme od posebne policijske u prvu veliku vojnu postrojbu, učeći na svojim uspjesima i greškama, oskudijevajući i na svemu, osim na borbenom moralu i nevjerojatno snažnom nacionalnom osjećaju i ponosu, prva brigada Zbora Narodne garde kreće na svoj vojnički ratni put. Gotovo da nema kilometra ukupne hrvatske obrambene bojišnice tijekom Domovinskog rata na kojem se nije tukla, krvarila, jurišala, odstupala, pa opet kretala u presutne protuudare prva brigada Zbora Narodne garde, kasnije slavna prva gardijska.
U lipnju oko 550 gardista Tigrova zauzima utvrđene položaje i točke u trokutu Vinkovci, Vukovar, Ilok, nastojeći zaustaviti razvoj četništva, u čemu bi sigurno uspjeli da na scenu ne stupa JNA, uspostavljajući mostobran na Dunavu Krebačke Palanke. Armijski oklop iz Vojvodine kulja u Hrvatsku i postupno ulazi u sukob s gardom. Tu se u Bršadinu zbiva prvi napad na ophodnju Tigrova. U svom prvom napadu u Hrvatskoj iz zraka bazu garde Principovac kraj Iloka raketiraju lovci jugoslovenskog ratnog vazduhoplovstva. Jedan poginuli gardist. Poslije uništenja policijskog vozila, pogibije jednog i ranjavanja trojice iločkih policajaca, Tigrovi zaustavljaju oklopnu kolonu i uništavaju prvi tenk jugovojske na nesrušenom mostu preko Dunava. U tim napetim vrelim ljetnim danima Jugoarmija avionima raketira Nove Čakovce, 2 mrtva gardista. Weberi tuku gardu u odmaralištu Vodovoda između Erduta i Dalja, 6 poginuli. Ajmo svi, ruke gore! Ajmo! Ovo smatramo samo kao opomenu, a u sljedećem susretu bit ćemo još žešći. Neskriveno jača sveotvorenija agresija Srbije i JNA na Hrvatsku, koja organizira obranu cijelom dužinom svog teritorija. Dio brigade odlazi u Osijek, Novo Tenje, Borovo Naselje. Na Banijskom bojištu nižu se borbe Tigrova za Kraljevčane, Dragotince u Petrinju. Dijelovi brigade drže mjesecima također Prijevoj, Ljubovo u Lici, a uza sve zadaće neprekidno obnašaju onu stalnu brigu za obranu Zagreba od jugovojske. Drži to još! Iznimno teške borbene napore dijelovi prve brigade ZNG preuzimaju poslije prodora Banjalučkog korpusa preko Save i presjecanja autoceste i željezničke pruge kraj Okučana. Nije više bilo sumnje. JNA je ušlo u otvoreni rat protiv Hrvatske, nastojeći je raspoloviti duž zamišljene memorandumske crte Velike Srbije od Karlovaga preko Pakraca do Virovitice. Tigrovi su bez obzira na gubitke, samo s pješačkim oružjem zaustavili širenje ratišta i daljnje prodiranje Banjalučkog korpusa, sveli na prostor Srednje Slavonije, prepriječivši napredovanje neprijateljskog oklopa, pješaštva, topništva i zračne podrške sa 400 svojih pripadnika iz područja Novske i 600 iz smjera Nove Gradiške. Zaustavili su gardisti prve i kolonu kamiona iz Šida prema Vukovaru tada. Ušli u kolovozu u Hrvatsku Kostajnicu, prihvatili njezinu obranu pred četnicima i JNA iz Bosne, a u Petrinji, Novoj Tenji i Vukovaru drže svoje položaje pod iscrpljujućom borbom. Poslije očajničke obrane opkoljene Kostajnice, 94 pripadnika prve brigade Zbora Narodne garde padaju u četničko armijsko zarobljeništvo. Tigrovi su prvi u scenografiji nacističkih stalaga, na srpski način naravno, okusili, prošli i izdržali poniženja, beton, glad, hladnoću i torture logora Manjače. Vojnici, predajte se, inače ćemo vam sravnat kasarnu sa zemljom večeras. Rujan je donio goleme količine oružja, opreme, streljiva, osvajanjem skladišta i padom vojarni Prečko, Črnomerec, Gliboki Jarek, Prečec i Velika Buna u Zagrebu i okolici, te konačnom armijskom predajom Varaždinskog korpusa i Bjelovara. Osnažene, poslije tih sjajnih akcija, postrojbe Tigrova dolaze na bojište Novske. Prve listopadske magle i studen zatječu Tigrove na bojištu Pokuplja. Četničke i armijske formacije utvrđuju se na desnoj obali Kupe. 15. listopada prva brigada na bojišnici Novske uvodi u svoj bojni raspored upravo osnovanu svoju prvu oklopnu bojnu, tenkiste i tenkove. Drugi dio Tigrova poslije tovarnika i pravih bitaka u Srijemu, posebice Ilači, odbija polaganje oružja i dok jugovojska iseljava silom Hrvate iz Iloka, 50 gardista prve probija se preko Bapske, Šida i srpskih sela do položaja garde iz Županja. Drugi Tigrovi kreću s odabranim postrojbama u proboj prema opkoljenom Vukovaru 12. i 13. listopada. Usred žestoke bitke
pokušaj se zaustavlja na izričito traženje i pretnje misije Europske zajednice. Kasnije, posle stravičnog razaranja Vukovara, postrojbe prve na novoj su bojišnoj crti kraj Nuštra. Upravo su pripadnici prve brigade slamanjem terorističkog uporišta Voćarice počeli potkraj listopada široku ofenzivu svih hrvatskih snaga u području ratišta zapadnog dijela Slavonije. Zbor Narodne garde, Hrvatska vojska, preuzima inicijativu i mjesec studeni i prosinac u teškim borbama u sklopu operativne grupe Posavina donose oslobađanje tog područja. Neprijatelj nije doduše bačen u Savu, kao što se računalo u tom naletu, razloge ostavljamo analizama druge vrste, i 3. siječnja 1992. potpisano je primirje. Usporedo, Tigrovi sudjeluju u blokadama najvećih zagrebačkih vojarni, na svoj način gotovo neprimjetno, ali svuda prisutno, i preuzimaju u prosincu kasarnu Maršalku. Gospodine brigadiru, vojarna prve gardijske brigade spremna za uporabu. Izvješće pukovnik Zdravko Andavak. Podignite hrvatski stijeg. Potkraj prosinca Josip Lucić odlazi na novu dužnost u glavni stožer Hrvatske vojske, a prva brigada dobiva novog zapovjednika Marijana Marekovića. 4. travnja 1992. taktička grupa 1, sastavljena od dijelova prve brigade, preuzima na južnom bojištu zadatke onemogućavanja prodora neprijatelja dolinom Neretve prema Stonu, Neumu i Pločama. Tu je bio početak, stati na put hordama iz Srbije i Crne Gore. Ishod, zajedno s 4., 2. gardijskom, 163. i ostalim postrojbama, je oslobađanje Slanog, Konavala, desant na Cavtat, deblokada Dubrovnika, čišćenje hrvatske zemlje do Prevlake. Svaka zemlja i svaka vojska imaju jednu ili više postrojba koje zaslužuju opće divljenje, poštovanje i zahvalnost naciji. Jer bili su junaci u najstrašnijim trenucima, išli su srcem protiv hladnog planiranja i globalnog računanja na golemu premoć i prednost u broju, tehnici i sili, činili su po normalnim mjerilima nemoguće, pobjeđivali su i sebe i brutalnog, bahatog neprijatelja, ovjenčali se neprolaznom slavom svojih mrtvih i svojih živih veterana. Jesu li to u ovoj izmučenoj, opustošenoj, ojađenoj, no još uvijek prkosnoj i ponosnoj zemlji s pravom na budućnost, Tigrovi, koja je rodila u grču, krvi, stratištima i pobjedama Domovinskog rata? Je li to prva brigada Zbora Narodne garde, prva gardijska brigada Hrvatske vojske? Zacijelo i bez sumnje da. Ni sa čim ne umanjujući težinu i iskušenja stvaranja i ratnih putova ostalih dijelova Hrvatske vojske, danas je nedvojbeno jasno da su upravo prva i još 3, sada već profesionalne brigade Zbora Narodne garde, odnosno gardijske brigade, dale najveći doprinos. Njihovih je 1/3 od ukupno palih, najveći broj ranjenika je njihov, pravi vojni uspjesi su priznatim dijelom njihovi. Prvoj pak brigadi za sva vremena ostaju njena 303 mrtva, više od 1100 ranjenika i invalida, vođenje čela dvaju protuudara Hrvatske vojske na Novljanskom i Neretvansko-Dubrovačkom bojištu. Uz ime prve gardijske bilježe se za povijest, potomstvo i knjige, oni za vojničku čast i taštinu nimalo zanemarivi pridjevci. Prvi zarobljeni helikopter Jugoarmije, prvi uništeni tenk, prvi konvoj oružja, prva obrana Zagreba, prva blokada Plesa, prva prateća mobilna vlastita kirurška bolnica, prva žrtva u ratu, prvi udari neprijatelja iz zraka i s kopna. To su Tigrovi, nekadašnji dobrovoljci, specijalci, policajci iz Rakitija.
njima je u magličastim banijskim svitanjima, stazama garde, sa svojim dječačkim osmijehom, okom umjetnika i plemenitom dušom istinski dobrog čovjeka, koračao i umro u borbi za istinu, slobodu i svjetlo majstor kamere Gordan Lederer. Prvi hrvatski novinar kojeg je namjerice pogodila četnička razbojnička mina i neshvatljivom ledenom okrutnošću generalskih zvjezdica jugosoldateska pustila da iskrvari. Ovo je bilo jako blizu. Ovo još bliže. A prva je brigada kasnije bacana na najosjetljivije točke prodora neprijatelja da ga zaustavi onim što ima, da ga uništi. To su tvrde vojnici, strahovito teški i vrlo rizični, ali u takvim presudnim trenucima jedino mogući zadaci, predodređeni samo za najsigurnije, za najbolje. U budućim studijama, u kronikama, prva gardijska zasigurno će biti primjer suprotstavljanja slabijeg, no nacionalno, duhovno i civilizacijski neizmjerno motiviranog, neusporedivo jačem neprijatelju, koji je stvaranim atributima za vođenje rata u Hrvatskoj dodao ratni zločin, bezgranični makijavelizam i barbarstvo. Prva je bila povod rađanja novih hrvatskih postrojba, ona je prve nalete i sudar jednostavno morala pretvoriti u svoj korak naprijed i svoj uspjeh i pokazati da se domovina brani svuda, ne samo na svom pragu. Njeni preživjeli zapovjednici, veterani od najmlađeg do sada najstarijih, brigadira Marijana Marekovića i general bojnika Josipa Lucića, došli su najvećim dijelom u rat iz građanstva, a danas tvore časničku okosnicu, ne samo u toj, već i u gotovo svim postrojbama Hrvatske vojske. Pozor! Pali! Bitke u ovom ratu, naravno, nije dobila samo prva brigada. Od onih početnih do onih krajnje dramatičnih oko Neretve i u Dubrovačkom primorju, ali je najdojmljivije dokazala kako Hrvati uistinu jesu i izvrsni ratnici kad domovina zove. Dovoljan je i letimičan osvrt na povijest Hrvata. To je logički slijed njihove uloge kao predziđa, a ne jednom i pretorijanaca Europe. Pri kraju ovog prigodnog televizijskog osvrta, koji nije kronika ratnog puta, već naša čestitka tigrovima, podsjetimo da ova danas profesionalna, moderna, elitna postrojba Hrvatske vojske nikad tijekom rata nije uživala ni koristila bilo kakve pogodnosti, prekorednosti, posebna prava. Jedina njezina povlastica bila je u postavljenim najtežim borbenim zadaćama. Prva gardijska ispunila ih je sve.